uspon fašizma i nacizma prije 100 godina nije uspio sam od sebe ili isključivo zbog vođa i stranaka koje su ga propagirale. Uspio je zahvaljujući onima koji se fašistima nisu deklarirali, ali su bili spremni lagano ga puštati misleći da će ga moći kontrolirati. To malo ustaštva nazvali ste slavljenjem zajedništvom u slavljenju domoljublja. Međutim, to zajedništvo u slavljenju domoljublja brzo je dobilo takozvanu dvostruku konotaciju. Druga konotacija tog zajedništva prvo se ukazala kao institucionaliziranje ustaškog pozdrava upravo ovdje u Saboru. Zbog svih onih koji su išli u Domovinski rat da bi branili ideju slobode, da bi branili državu jednakih, da bi branili državu jednakopravnih, zbog njih nije po nama u redu da ustašizirate sve zbog 1% braniteljske populacije koja je bila u HOS-u. Benčić, opasna rečenica koju ja vidim sada iz ovog konteksta je ustašizacija. Znači, mi imamo jednu retoriku koja se koristi u Srbiji, mislim da nije dobra. Ustaše ne postoje, domobrani ne postoje ni partizani, oni su već davno umrli svi. Znači, jedna ustašizacija društva je jedna opasna sintagma koju koristimo u društvu za podjele i stalno ponavljam, vratimo se Domovinskom ratu, vratimo se našim velikim pobjedama i temelju naše države, nemojmo nas više dijeliti. Kolegice Benčić, jednostavno se trudite i vrlo ste agresivni u prozivanju, etiketiranju. U konačnici radite štetu cijeloj Republici Hrvatskoj. Umjesto da ste se na temelju ovog fascinantnog koncerta po svim pitanjima svrstali na stranu kvalitetne organizacije, dobre vjere, stalno tražite fašiste u zemlji u kojoj njih nema, a s druge strane niste svjesni i ne želite pogledati u oči komunističkim zločinima kako bi zatvorili to poglavlje i nastavili dalje. 238. 1991. godine, 1995. godine trajao je Domovinski rat. Hrvatski branitelji sa pokojnim predsjednikom Franjom Tuđmanom su stvorili ovu državu. Okanite se više ustaša, brinite se vi o partizanima, o jamama koje ste ostavili iza vas. 90. godina Hrvatsku nisu branili fašisti, nego hrvatski branitelji, ljudi koji su ovdje s nama i koji nas danas gledaju. A Jugoslovenska narodna armija je s petokrakom na čelu u Slavonskom Brodu ubila pun jedan razred djece. U cijeloj Hrvatskoj je preko 400 djece poginulo tijekom Domovinskog rata. 1992. godine Hrvatske oružane snage uvrštene su u vojsku Hrvatske republike. Sa svim svojim znakovljem, sa svojim obilježjima i svi oni koji danas 30 godina nakon Domovinskog rata vrijeđaju te insignije, vrijeđaju svakog hrvatskog branitelja, svakog hrvatskog čovjeka. Hvala vam lijepo. Evo jedan rezime cijele ove priče od postavljena pitanja kolegice Sandre Benčić, ali tu bi uključio i SDP. Vrlo jednostavno, poslije onog koncerta i 500.000 ljudi, vi ste izgubili. I vi to vidite da mladost dolazi na te koncerte, kako mladost diše, a kad vi napravite neke prosvjede, protuprosvjede, dođe vam tamo 20-ak ljudi čudnih boja, ofarbanih i vidite da gubite. Kolega Mlinarić, dobivate